Došli u nove zadatke, zbrajanje i oduzimanje kompleksnih brojeva. Sada ću izračunati jednostavan primjer zbrajanja kompleksnih brojeva. Mala napomena, u nazivniku se dobro ne vidi, ali je korijen iz -12 puta i. Da bi riješili ovaj zadatak, potrebno najprije pojednostavniti korijene. -48 je korijen iz 48 puta i, zato što znamo da je i na kvadrat jednako -1. 48 ne možemo korijenovati, ali možemo riješiti parcijalno, djelomično korijenovanje. 48 je 16 puta 3, 16 je korijen iz broja 4, pa naše konačno rješenje 4 korijena iz 3i. -108 također je korijen iz 108 puta i, to je 36 puta 3, to je 6 korijena iz 3. I korijen iz -12 je 12i, to je 4 puta 3, pa je to 2 korijena iz 3. Kada uvrstite u izraz 4 korijena iz 3 minus 6 korijena iz 3 i u nazivniku imamo 2 korijena iz 3i puta i koji je već bio u nazivniku, 4 minus 6 je -2 korijena iz 3i, a u nazivniku imamo 2 korijena iz 3i na kvadrat. Znamo da je i na kvadrat -1, pa kada pojednostavnimo cijeli izraz, dobijemo da je rješenje i.